15. rođendan Udruge Anđeli, koja se brine za djecu s teškoćama u razvoju i najtežim tjelesnim invaliditetom, ovog ljeta, nažalost, nije mogao biti proslavljen. Ipak, obradovao ih je poziv iz Hajduka, koji je tim povodom darovao djelatnike ove splitske udruge. Da jubilarnih 15 godina ne prođe ispod radara, organizirano je darivanje djelatnika Udruge Anđeli od strane nogometnog kluba Hajduk. Rođendan je Anđelima bio u 7. mjesec, nažalost ga zbog korone nismo mogli proslaviti, ali evo rođendan je našeg voljenog kluba Hajduk i evo oni su odlučili, baš smo kolegica i ja komentirali malo prije koliko dugo tu radimo, ona 14. a 11 godina, ovo je prvi put da netko, većinom darove donose djeci što je normalno, ovo je prvi put da netko baš daruje nas djelatnike, valjda su prepoznali posao kojim se bavimo i ono što radimo, stvarno od srca. Ekipa iz Hajduka nam je donijela suvenire i prigodne poklone. I došli su da se malo produžimo i ovako proslavimo. Ovih dana od kad je rođendan Hajduka putujemo, idemo od, bili smo u crkvi Svetog Ante, pa smo bili, ićemo u nedjelju kod Klarisa, jučer smo bili u druzi Most, evo danas smo tu, znači posjećujemo, bili smo na COVID odjelu, posjećujemo sve naše ljude koji čine za našu širu društvenu zajednicu nešto veliko, tako smo isto prepoznali i rad Udruge Anđeli, eto dali smo neki naš obol, a mi evo kao predstavnici i Hajduka i veterana Hajduka i naše Hajduka i kluba navijača Torcida smo dali obol, donijeli neke suvenire, eto često smo ih se htjeli prisjetiti i zahvaliti za sve što čine lijepo za sve nas. Njihov posao, ističe Anka Đikić iz Udruge Anđeli, nije nimalo lagan, obzirom da skrbe o preko 200 djece s teškoćama u razvoju i najtežim tjelesnim invalidima. A puno je toga, znate, malo je teško pisati naš posao, nekako mi svi koji radimo tu ne doživljavamo baš to kao posao, više nam je to nekako svakodnevica, živimo s tim. Djeci se pružaju svakodnevno terapije, imamo i naš vrtić koji isto djeluje po posebnom programu i ono, na dane se i mama i tata i brat i seka i terapeut i psiholog i kad niste psiholog, iako imamo dva psihologa u udruzi. Tako da nekako to, ja ne volim o tome pričati kao o poslu jer stvarno smatram da rad sa našom djecom uistinu i obogaćuje živote i nas kao individue. Prvi ovo put da su djelatnici ove splitske udruge na neki način došli do izražaja svojim radom. Uvijek je lijepo kad netko prepozna vaš rad, sigurno tako i u vašem poslu ili bilo kojem drugom, ali kad je gospodin Nino Kapitanović iz Bilog srca, odnosno iz Hajduka, nazvao i rekao, znate, vi ste nekako ovo, anđeli našeg grada, čuvari naše djece, te vas stvarno stvari ovako prilično ganu i ono, bude vam stvarno drago da netko vidi ono što radimo. Unatoč izvrsnim djelatnicima koji ulažu značajan trud, udruzi Anđeli manjka kadra. Kadra uvijek nedostaje, ali iza kadra trebaju financije, tako da i financija nedostaje. Ali evo nekako zahvaljujući dobrim ljudima izvukli smo cijelu ovu godinu, isključivo zahvaljujući dobrim ljudima, našim sugrađanima i građanima u Hrvatskoj, ali i šire koji su vani, koji su stvarno kad smo izišli vani i rekli da je situacija ozbiljna, stvarno u roku od 2 mjeseca bit ću slobodna od prilike reći, mislim da je skupljeno preko 250.000 kuna za Anđele, zbog čega smo evo i danas tu. Djelatnici su se uspjeli prilagoditi i epidemiološkim mjerama. Mi smo nekako zadovoljni kako to sve ide, nekako smo se više privikli na taj sistem i sustav. Malo nam maskice smetaju, zezamo se da će nas djeca početi crtati s maskama, ali bude smiješna situacija kad mi netko terapeuta na ulazu, naravno imamo toplomjer i upisujemo svakodnevnu temperaturu i onda kad netko od nas u poslu sad jedno za drugim djetetom dolazi i onda zaboravite, a vidite dijete da stoji ovako ukipljeno i čeka kad ćete mu staviti toplomjer, tako da ono nekako. Više smo se navikli, pokušamo izvući svega pozitivno, pa tako iz ove pandemije. Razloga za slavlje, osim jubilarnog 15. rođendana, imaju i zbog novih prostora. Evo, počelo se konačno. Bivša škverska ambulanta se čisti na veliko, već se radi projektno rješenje. Paralelno s time, ovu godinu smo započeli sa prekrasnom vješću. Županija, odnosno naš župan, gospodin Boban, je osigurao sredstva za izgradnju idejnog rješenja za projekt Veliki u Dugopolju, tako da, evo, Anđeli, usprkos pandemiji, stvarno smo u punom duhu, radimo onako kako treba. Preseljenje što se tiče škverske ambulante vrlo vjerojatno će biti kroz nekih 5-6 mjeseci, ako se bude po planu, a Dugopolje malo na dužem štapu, ali bit ćemo strpljivi ako smo čekali 10 godina, ovo čekat ćemo i ostalo. Već su poznati i ciljevi za 16. rođendan koje ima Udruga Anđeli. Prijeći u škversku ambulantu, okupiti sve na jednom prostoru, to bi bilo zbilja prekrasno da do 7. mjeseca to uspijemo. Tako da, evo, vidjet ćemo. Mi se nadamo i obzirom da su se stvarno gradski vijećnici, pogotovo gospodin Zoričić i gospodin Leko i gospodin Stanišić, stvarno su se založili za rješavanje i gospodin Gire, tako da nekako sve ide brzinom kakvom nismo baš navikli kad je naša administracija u pitanju, ali evo,
Mi stvarno vjerujemo da do idućeg rođendana se vidimo ne ovdje, na Kmanu, iako će nam biti teško otići s Kmana, ali da se vidimo u Lori. Ovog ljeta udruga Anđeli naišla je na velike financijske probleme, no ljudi dobrog srca, kako kažu u udruzi, pomogli su im da svojim radom i dalje budu na pomoć zajednici i onim najpotrebitijima.